Dobar dan vam želim. Danas ćemo malo govoriti o pripremi vozila za zimu. Sve one radnje koje bi vozač mogao provesti sam uoči zimskih dana kako bi pripremio vozilo za te otežane uvjete. S obzirom da u zimskim danima najčešća potreba nam bude za korištenjem tekućinjem za pranje stakla, najčešće dolazimo u situaciju da je moramo doliti sami. Ukoliko ne znamo gdje se nalazi posuda za točenje tekućine za stakla, možemo se pomoći sa korisničkim priručnikom od vozila i općenito za bilo kakve radnje. Ukoliko nismo sigurni u ono što radimo, svakako se prvo instruirati, proći kroz korisničku knjižicu kako bi ispravno pristupili posudama. Ovdje je vidljivo ikonica vjetrobranskog stakla sa mlaznicama i već nam daje asocijaciju da se sipa tekućina u tu posudu. Svakako zimi bi bilo dobro ako je ostalo stare ljetne tekućine da ju izbacimo na mlaznice, znači upalimo vozilo, uključimo špricanje u intervalima po nekakvih par minuta, pa stanka par minuta dok ne ispraznimo. U onom trenutku kad smo ispraznili obavezno stati da pumpica ne bi radila na prazno i tada napuniti posudu sa ispravnom tekućinom koja ima otpornost na smrzavanje do nekakvih 25 stupnjeva Celzijeva, minus 25. Također vozilo moramo pripremiti od strane antifriza, ukoliko je naše vozilo starije, dolijevali smo kroz ljeto vodu, razblažili smo antifriz, bilo bi zgodno da svratimo do servisne mreže i prekontroliramo da li je otpornost rashladne tekućine ispravna. Ono što je uvijek zgodno kontrolirati je njen nivo, to je vidljivo linijama minimuma i maksimuma. Bilo bi zgodno da je ona uvijek tu u nekakvom području minimuma maksimuma. Ukoliko primijetimo da je nedostaje, bilo bi potrebno otići u servis i na kontrolu da nije nešto neispravno, propušta rashladni sistem. Svakako što se tiče rukovanja, ukoliko se posuda otvara, ne bi se smjela otvarati na vruć motor, nego kad se motor ohladi ili ako smo stali i zaustavili se nakon nekakvih 15 do 20 minuta pauze, onda otvoriti posudu i doliti antifriz. Što se tiče sredstva, najčešće je prepoznatljivo prema bojama. Imamo crveni, zeleni antifriz ili plavi. Najbolje koristiti naš korisnički priručnik, u njemu piše koji tip i uskladiti ga u trgovini i tada nadoliti rashladnu tekućinu. U zimskim danima često smo ovisni o jako dobro ispravnom akumulatoru. Ukoliko akumulator je star, vrlo lako je uoči hladnih dana već od nekakvih -5 najčešće kreću problemi nepokretljivosti vozila. Najčešći uzročnik je stari akumulator. Bilo bi zgodno znači kontrolirati ispravnost akumulatora unutar servisne mreže iz razloga što današnji akumulatori su zatvoreni, vi ne možete kontrolirati nivo tekućine. Ukoliko već znate nekakvu povijest održavanja vozila, ukoliko je baterija starija od 3 godine, bilo bi idealno da se baterija testira uoči zime. Što se tiče same baterije, ukoliko se nađemo u situaciji da je akumulator prazan kad krenemo ujutro na posao, želimo startati s vozilom, a nismo nikad spajali kabele na vozilu, preporučio bi da koristite korisnički priručnik za svako vozilo, to je opisana radnja, ukoliko niste sigurni u ono što radite, ne? Tako da bilo bi idealno da kontaktirate stručno osoblje, možete nazvati Hrvatski autoklub na 1987, možemo vam pružiti i savjet prije nego što krenete u tu radnju ili ako je naš tehničar u blizini, možda je bolje da on tu radnju odradi i on, jer često može doći i do velikih šteta na vozilu. Sami nam simboli i sigurnosti pokazuju da može doći do raznih oštećenja i da treba koristiti sigurnosnu i zaštitnu opremu, a ukoliko sve ne posjedujemo i nismo stručni, bolje je odustati od ove radnje jer mogu stvarno nastati ozbiljne štete na vozilu, a i po vaše zdravlje mogu nastati ozbiljne ozljede. Najčešći također problemi zimi nam dolaze od samog akumulatora što smo već napomenuli. Problem je u tome što prvi kontakt s vozilom, jutro odlazak na posao, primijetimo da vozilo više ne reagira na daljinski ključ i iduća faza je ona koju moramo znati gdje nam se nalazi brava na vozilu. U ovoj situaciji brava je prekrivena i bilo bi zgodno da jedanput tu radnju prođemo kroz naš priručnik kako bi znali skinuti ovaj poklopac.
da bi mogli pristupiti vozilu. Ukoliko daljinski ne radi, može biti izvor problema prazna baterijica u ključu od hladnoće ili sami akumulator unutar vozila. Idući korak kod ovog vozila je znači osloboditi bravicu kako bi ušli u vozilo. Moramo znači znati onu radnju kako skinuti ovaj poklopac, a najčešće nam se korisnički priručnik nalazi zatvoren u vozilu i ne znamo, zato je velim prethodno jako dobro bi bilo se upoznati kako skinuti poklopac. U ovom slučaju potrebno je ključ u potpunosti ugurati, umetnuti u ovaj prozor koji osigurava ovu kapicu, odstraniti kapicu i tad možemo uočiti da smo ipak vozilo ima bravu. Često nastaje dilema kad pogledamo vanjštinu vozila, zaključili bi da vozilo ipak nema pristupa, a načina ima. Ukoliko je prazna baterijica u ključu, puno ćemo si pomoći jer ipak možemo startati sa vozilom, bit će dovoljna radnja otključati vozilo. I možemo pristupiti vozilu. Ulaskom u vozilo, klasično i dalje sjedamo u vozilo, ukoliko je potrebno, bilo bi preporučljivo da pritisnuti kvačilo, redovno provesti sve radnje. Nakon što smo krećemo pokretati vozilo, možemo primijetiti da se kontrolne lampice ne upale ili se upale, ali vozilo ne može više pokretati motor. Vrlo lako da je riječ o praznome akumulatoru. Također imamo situacije ukoliko je došlo do problema sa ključem, a današnja vozila pojedina nemaju mehaničke brave. Bilo bi zgodno koristiti korisničku knjižicu, tamo u uputstvima je navedeno gdje se nalazi točka na kojoj se može prisloniti ključ kako bi se vozilo moglo startati. Znači da bi se ključ prepoznao, potrebno je ključ prisloniti na tu točku, da li će to biti na stupu upravljača, negdje vam to može biti u nekakvom pretincu. Tad ključ morate staviti na tu poziciju, pritisnuti start stop dugme za pokretanje motora i onda će se vozilo pokrenuti ukoliko je problem nastao u baterijici ključa. Ukoliko je problem u bateriji za pokretanje motora, tad bi bilo zgodno, eventualno si možete pomoći ako vidite da nema vozilo ništa struje, eventualno još vidjeti da li ipak može biti kvar elektronike, a ukoliko nije kvar elektronike i prazna je baterija, možete najčešće uključiti sva 4 pokazivača smjera da vidite da li rade. To vam može biti sugovornik da li baterija ima struje ili ne. Nekakvi uređaj, pokrenuti nekakve električne uređaje, ukoliko nema pokretanja tih električnih uređaja pod kontaktom, vrlo vjerovatno je riječ o praznoj bateriji. U zimskim danima također čest problem je da brtve vrata, a ukoliko smo dan prije prali vozilo ili su ostale vlažne brtve, da su jutro vrata nakon otključavanja, mi primijetimo da se vozilo otključalo, ali ne možemo, vučemo za kvaku od vozila, u vozilo se ne može jednostavno, ne mogu se vrata otpustiti. Bilo bi zgodno probati proći bilo koja druga vrata, možda će nam dozvoliti ulazak u vrata. Ukoliko na neka druga vrata lakše uđemo, možemo tad uključiti grijanje u vozilu, upaliti vozilo, pustiti ga da radi nekakvih 20 minuta kako bi mogli otpustiti ta vrata, jer ako na silu povučemo vrata, vrlo lako da ćemo strgati brtvu. Ako ne možemo niti jedna vrata otvoriti, stvarno ako je jučer došao do vozilo iz praone, bilo bi zgodno možda i odgoditi tu radnju, sačekati, možda će popodne otpustiti malo temperatura ili nešto i onda ući u vozilo i nakon toga kad uđemo u vozilo, brtve dobro osušiti, premazati glicerinom kako ne bi, velim, ih oštetili, ili onda ako se strgaju može nam ulaziti voda u putnički prostor i nije nam onda zgodno. S obzirom da nam dolaze zimski dani, idealno bi bilo da imamo zimske gume. Ali ukoliko dosta vozača imamo koji se voze lokalnim cestama, dionicama gdje nisu nekakve uzbrdice, zimi možda i vrlo malo vozilo koriste pa onda ostanu na ljetnim gumama. Ukoliko koristimo ljetne gume ne bi smjele imati dubinu profila manju od 4 mm. I moramo imati obavezne lance za pogonske kotače u prtljažniku, u pripravnosti ukoliko je na kolniku snijeg, ukoliko su zimske dionice u kojima ćemo se voziti, da možemo montirati lance kako bi mogli nastaviti sigurno naše putovanje.
Svakako jedna od radnji koja bi bila potrebna svaki mjesec dana, a pogotovo u oči zime, je kontrola tlaka u gumama. Kontrola tlaka u gumama bi se trebala prema proizvođačkoj tablici uskladiti, znači za prednju osovinu, za stražnju osovinu. Tablice vam se najčešće nalaze u vašem korisničkom priručniku ili na naljepnici koja može biti pozicionirana na poklopcu od spremnika goriva, negdje oko obruba vrata, štoka, gdje možete onda kontrolirati tlak prema toj tablici. U zimskim danima smo često ovisni o dobroj vidljivosti kolnika, tad nam je od velike pomoći su uređaji za pranje i brisanje stakala, metlice brisača koje bi tad trebale biti u dobrom i ispravnom stanju. Možemo ih kontrolirati na način da ih odvojimo pa prekontroliramo naše gumice da li se negdje odvajaju. Drugi način koji je vrlo jednostavan za zaključiti ako su stakla jako se mrljaju nakon brisanja od strane metlica je da gumice su postale pretvrde i više ne čiste dobro staklo. Također u zimskim danima prije pokretanja vozila bilo bi zgodno provjeriti ako su zaleđena stakla da se metlice odvoje i da se staklo odledi prije nego što se počnu koristiti, jer ukoliko ih budemo po ledu zaleđenom staklu uključivali, vrlo vjerojatno ili ćemo oštetiti mehanizam od strane brisača ili same metlice. U zimskom periodu smo obavezni koristiti upaljena svjetla i najčešći problem je pregaranje žarulja. Žarulju bi trebali provjeriti da li je imamo odgovarajuću u našoj rezervi i da li je dobro usklađena, da li se može izmijeniti jednostavno ili ne na vozilu. Puno će nam tu pomoći korisnički priručnik. Ukoliko žarulju kratkog svjetla nismo nikada mijenjali, bilo bi zgodno da odemo u priručnik i vidimo da li je ta radnja opisana. Ako je tamo kao takva opisana, možemo ju pokušati provesti. Ali ukoliko nije, tad se vozilo mora odvesti u servis i vrlo vjerojatno ćete žarulju morati izmijeniti u servisu. Svakako bi bilo zgodno da je imate u rezervi te žarulje. Da li za kratka, duga svjetla, tako isto i za žmigavce, pozicije i ostalu rasvjetu na vozilu.